Danas pričamo o inspirativnoj priči Mare Visković, skromne Hrvatice iz Bugojna, čiji život mističarke dira srca i mijenja duše. Ako tražite priču o vjeri, božanskoj povezanosti i moćnoj molitvi za koju se kaže da spašava duše, na pravom ste mjestu. Ne zaboravite lajkati, preplatiti se, aktivirati zvono za obavijesti kako ne biste propustili buduće videe. Mara Visković bila je supruga i majka brojne obitelji. Živjela je tih život u Bugojnu. No u zrelim godinama njezinog života dogodilo se nešto izvanredno. Doživjela je dubok susret s Bogom, koji je zauvijek promijenio život. Počela je primati unutarnje objave, vizije i poruke od Isusa, blažene djevice Marije i svetaca. Mara nije tražila slavu niti pažnju. Živjela je kao mistik u svijetu, tiho posvećena svojoj vjeri. Ono što njezinu priču čini posebnom je dar koji je primila. Moćna krunica posvećena Bogu Ocu. Prema njezinim riječima, o molitvu dao je sam Bog kako bi njegovoj djeci približio njegovu ljubav i milost. Ovo nije obična molitva, to je krunica za koju se kaže da nosi ogromnu duhovnu snagu i obećanje spasenja duša. Što je točno ova krunica i zašto je toliko značajna? Mara je zapisala riječi koje je, kako tvrdi, primila od Isusa. O molitvu krunice želi Otac Nebeski, da preko nje pomogne dušama. Po ovoj se krunici spašavaju duše. Širite je da vječni Otac spasi svijet. Se obećao milosti svima koji mole u krunicu. A Mara je posvjedočila da ona pokriva zemlju blagoslovom Oca. Gospa koja se Mariji objavljivala kao ruža od tajstvena, također je progovorila o snazi ove molitve. Vaše su molitve moćne da okruže svaku zvijezdu. Vječnom se Ocu svidjela ta molitva koju vam On dade. Djeco moja, prihvatite Očeve ruke koji su vam pružene. Ove riječi podsjećaju nas da je ova krunica dar od Boga. Poziv da se približimo njemu i živimo u njegovoj ljubavi. Dok molimo ovu krunicu, obilje milosti silazi na nas, na ovaj svijet, na duše oko nas. Ova krunica nije samo Marin osobni dar, ona ima službeno dopuštenje, primator biskupa Vinka Puljića, što znači da je možete slobodno moliti. To pokazuje da crkva prepoznaje duhovnu vrijednost ove molitve. Ako želite saznati više o Mari Visković, njezinim vizijama i mističnom životu, imamo sjajne vijesti. Katolička zajednica na novorođeni radi na dokumentarnom filmu o Mari u sklopu serijala Nepoznati sveci našeg naroda. Uskoro ćemo imati priliku dublje upoznati ovu nevjerojatnu ženu i njezinu duhovnu baštinu. Mara Visković ostavila je snažnu poruku. Molite u krunicu, širite je i dopustite Bogu Ocu da djeluje kroz vas. A molitva nisu samo riječi. To je most koji nas vodi bliže Božoj ljubavi i milosrđu. Ako osjetite poziv u svom srcu, uzmite krunicu u ruke i pridružite se tisućama vjernika koji već mole u molitvu. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Zanima nas što mislite o ovoj priči. Podijelite svoje misli u komentarima. Ako imate nekoga kome bi ova priča mogla biti inspiracija, podijelite video s njima. Preplatite se na kanal za više priče o vjeri i duhovnosti. Vidimo se u sljedećem videu. Neka vas Bog blagoslovi.